Matej Rašić bavi se streljaštvom 3 godine. Član je streljačkog kluba Geofon iz Teslića. 2 godine je uzastopno prvak Republike Srpske u svojoj kategoriji, a kao takav proslavio se i na nivou BiH. Zbog ostvarenih rezultata nije bez razloga proglašen najperspektivnijim sportistom Republike Srpske, što je u stvari bio i osnovni razlog da načelnik opštine Milan Miličević upriliči prijem za njega i njegovog trenera. 3 godine sam već, to jest 2 godine sam već uzastopno prvak Republike Srpske u seniore, kadete i pionire 1 godinu. BiH sam već prvak na prvenstvu kako se Bosne i Hercegovine, prvak kadeta Bosne i Hercegovine i to je to. Evo danas sa svojim trenerom ovdje na prijemu kod načelnika, kako vidiš taj njegov gest? To nama je ovo veliki posticaj za dalje, hvala načelniku, zahvaljujemo se još jednom na prijemu. Došli smo i ove godine kod načelnika koji svake godine na kraju godine prima najbolje sportiste. Ovo je veliki podstrek za ove mlade takmičare koji u budućnosti trebali bi da predstavljaju našu opštinu u najboljem svjetlu. Načelnik Miličević je posvjedočio da streljački klub Geofon sa svojom dugom tradicijom konstantno ima sportiste koji bilježe zavidne rezultate, ocijenivši da su zbog svog uspjeha istinski reprezenti opštine Tesliće. On je poručio da će i u budući ovaj klub, kao i mnoge druge sportske organizacije, imati njegovu podršku. Već smo se ovdje dogovorili za neke potrebe prema streljačkom klubu, prema njihovim nastupima, prema nabavci opreme i tako dalje, da ćemo to uspješno, nadam se, realizovati u narednim mjesecima. I ono što treba da bude apel, mnogobrojni zahtjevi koji idu prema Ministarstvu sporta, a koji su vezani za izgradnju i završetak izgradnje moderne streljane, poprilično neuspješno idu i apel je da ćemo pokušati preko ministarstva otvoriti i taj put za završetak ovoga značajnog objekta. Streljački klub Geofon osnovan je davne 1949. godine i jedan je od rijetkih koji se može pohvaliti ostvarenim sportskim dostignućima, a što svjedoče mnogobrojni osvojeni trofeji.